Hvala svima od srca, onako baš na pitanjima i komentarima nakon live-a koji sam imala u ponedjeljak sa gospođom Ervinom. Kako prihvatiti dijagnozu, kako živjeti suživot s djetetom iz spektra autizma ili djetetom s bilo kojom drugom poteškoćom. Prihvaćanje dijagnoze apsolutno je moguće i ono što trebamo više i trebamo postati bolji u tome da budemo podrška svakom roditelju djeteta s poteškoćama u razvoju i da ih podržimo u edukaciji. Svaki roditelj djeteta s poteškoćama u razvoju može prihvatiti dijagnozu, može i ima pravo postati sretan roditelj i kompetentan roditelj. Tako da, dragi roditelji, nemojte se ustručavati u tome. Krenite što prije. Što prije vi krenete od sebe i sebi pomognete da se osjećate kompetentno, to ćete prije pomoći i svom djetetu iz spektra autizma. Nemojte gubiti vrijeme. I puno me pitate, Andreja, gdje mogu doći do vas, kako mogu bukirati konzultacije ili suradnju s vama. Prije svega, ono što bih vam preporučila jeste da bukirate, u opisu mog profila je individualne, besplatne, uvodne konzultacije koje radim online. Kao što znate, ja surađujem s roditeljima i s edukatorima, većinom online. Tako da bukirajte prvo taj dio da vidimo jesmo li dobar meč, jesmo li kompetentni, mogu li vam pomoći i kad bismo mogli krenuti sa suradnjom.